U Sarajevskoj prvostolnici Presvetog srca Isusova 9. travnja upriličen je 14. susret liturgijskih zborova Vrhbosanske nadbiskupije. Najprije nadbiskup metropolit Vinko kardinal Puljić u prepunoj katedrali predslavio svetu misu. Misno slavlje svojim pjevanjem animirali su članovi svih liturgijskih zborova. Nakon mise članovi 12 zborova vjernike su počastili prigodnim koncertom otpjevavši po dvije crkvene skladbe. Prigodni program moderirala je Ivka Martinović. Nastupili su sljedeći zborovi. Zbor Vrhbosanskog bogoslovnog sjemeništa Stjepan Hadrović, Zbor župe srca Isusova iz Prozora, Svetog Ivana Krstitelja iz Luga Brankovići, Svetog Mihovila iz Vareša, Svetog Ante iz Bugojna, Presvetog Trojstva iz Novog Travnika, Uznesenja Blažene Djevice Marije iz Kreševa, Svetog Ante iz Žepča, Zbor Blažene Marije Petković iz Uskoplja, Zbor Adoro iz Tolise, Zbor mladih Juventus Salinarum iz Tuzle, te Katedralni mješoviti zbor Josip Stadler. Za ovaj prilog izdvojili smo skladbu Misao svijeta, pjesnika Silvija Strahimira Krančevića, koji je uglazbio Krešimir Magdić, u izvedbi zbora Marija Petković, župe Uznesenja Blažene Djevice Marije iz Uskoplja.
Na kraju svečanosti, velečasni Marko Stanušić, regens Kori Sarajevske katedrale, voditeljima je zborova podijelio prigodne zahvalnice, a druženje je nastavljeno u svećeničkom domu.